ne više, da, evo ovako. Kod mene snima, upravo počinje velika ekspedicija Milena, doktora Milena i doktora Mirka, ekspedicija u potrazi za zlatnim Japankama. Upravo krećemo prema gradu Trogiru, starom gradu Trogiru, gdje bi morali da nađemo te stare Japanke među starim kamenovima grada Trogira. I mladim Trogirankama. Da. Inače, ovaj put je sponzoriran od strane Konoba Nona i upravo se krećemo u naš novo izgrađeni šta god da je, Chevrolet. Idemo ća. Ču. Ti stani to ne stani. Evo nas nalazimo se na Trogirskom mostu. Poustva po kome kažu. Kada pređeš most u Trogiru sa leve strane prodavnica u njoj Japanke, brown boje, Benetton kupi broj 37, obavezno. Obavezno. Obraduj ženicu. Obraduj ženicu. Znači, u put. Prelazimo most. Ali to su Benetton, to moraš da shvatiti. Benetton. Pravi Benetton za sve pare. To je pune. Čekaj, koja misliš da je šop? Kad pređeš most, levo. Samo ti tamo ne vidiš. Jel' ima Benetton? Što je original, brate? Nije moguće da smo ih našli. Ne, pravi Benetton. Stjep pomoj! Brown, pa to je brown. 7. 36. Dilema, biti ili ne biti, 36 ili 38. Nemate 37 broj. Ne, za gospođu. Evo, sad imaš i dokaz